Na trgu Ivana Pavla II. U Zaprešiću održan dan smanjenja rizika od katastrofa. Osnovna škola Ante Kovačića iz Marije Gorice obilježila ovogodišnji 18. studenog. Građani pozvani da se u ponedjeljak u Vršilnici odazovu tribini Grad u lovištu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Na putu do smanjenja rizika od katastrofa, projekt je čije aktivnosti provodi Ravnateljstvo civilne zaštite i svijest podiže raznim inicijativama. U sklopu istog, danas je na trgu Ivana Pavla II. U Zaprešiću održan Dan smanjenja rizika od katastrofa. Učenici osnovnih škola mogli su se upoznati s prirodnim nepogodama koje im prijete u sklopu Dana smanjenja rizika od katastrofa koji je održan u Zaprešiću. Dakle, ovdje je to edukacija za potres, poplavu, eroziju zemljišta, odnosno klizišta, ali evo, bit ću upoznati i sa vulkanima i sa tornadima koje na svu sreću još kod nas nema u našem području, a cilj je dakle ih educirati da vide koje katastrofe nam prijete, da se s njima upoznaju i da nauče kako se ponašati u katastrofama, odnosno što nas čeka, kako spasiti sebe, svoje živote, živote, dakle, prijatelje, susjede koji su s nama i kako pomoći također oko zaštite i materijalne imovine. Riječ je o zajedničkom projektu kojeg provode Ravnateljstvo civilne zaštite i Agencija za znanost i obrazovanje pod nazivom Na putu do smanjenja rizika od katastrofa. Koji nije samo da smo osmislili ovom projektu da je važno za profesionalce i agencije koje se bave svakog na time, nego je i obaveza svakog građanina Republike Hrvatske bude educiran o tome kako bi se educirali o tome, smanjili taj rizik da budu, znači, upućeni što su to prirodne nesreće i katastrofe i kako da budu sigurni u takvim situacijama. Na Zaprešićkom trgu Ivana Pavla tako su u šatoru postavljene makete koje prikazuju simulacije katastrofa. Prikazuju, znači, simulacije poplave, simulacije, znači, erozije, spiranja tla kao što su i klizišta. Imamo simulaciju jednu, znači, manju maketu simulacije potresa, na koji način potres djeluje, kakvi valovi se oslobađaju, koja je jačina vezana na građevine i objekte. Ovaj segment jedan za poplavu, što mogu reći, znači, je dobra simulacija da se prikaže, znači, i mlađima i starima kako prilikom oborina koje su, ajmo reći, u zadnje vrijeme s ovim klimatskim promjenama nisu onako nekako u nekom trenu dugotrajne, nego se događa do toga da su ekstremne, znači u manjem kratkom vremenu dolazi do velikih kiša i oborina i kako one djeluju, znači, na tom dijelu. Uglavnom, kod tih poplava je simulacija napravljena na taj način da mi osvijestimo građane što je, znači, kod poplava, ako nemamo izgrađene nasipe i brane i retencije, na koji način, znači, će se poplaviti određen dio područja. Time simuliramo, stavljamo, znači, par brana u toj simulaciji i vidimo kako voda, znači, ne dolazi do kuća radi tih retencija, radi tih nasipa. A kod potresa, standardno smo rekli, znači, građanima kod te edukacije vezano od potresa, znači, kad dođe do potresa, na koji način da imaju ljudi pripremljenu jednu, ajmo reći, obitelji, jednu torbu u kojoj se nalaze stvari, znači, od svjetljika, da imaju napunjene mobitele, da imaju sa sobom svoje osobne dokumente, jedan dio dugotrajne hrane i u nekom smislu na koji način da se sklone ako ne mogu izaći na otvoreno gdje ne predstavlja opasnost neke zgrade da bi se urušilo na njih, znači to su parkovi otvorene velike površine među zgradama, kako da se sklone, znači, u svojim stanovima ili obiteljskim kućama. Vjerujem da će najmlađi, zainteresirani su naravno, jer ovo malo putem igre da ih zaintegrira je njima interesantno, ali će naravno isto sa godinama i sa okruženjem u kojem jesmo, mi smo područje, kao što vidimo, gdje nam svakako prijete uvijek poplave kad smo na ovim rijekama Krapini i Savi koje nas ugrožavaju sa ovim nepredvidivim padalinama koji padaju, a isto tako vidimo da je i potres područje koje je blizu nas i na našem području, pa da se svi zajedno pripremimo oko njega i da malo skinemo i strah o njemu i nepoznanost, nego da ga upoznamo i da se možemo bolje pripremiti u slučaju takvih katastrofa. Zaprešić je bio jedan od prvih gradova gdje se održao Dan smanjenja rizika od katastrofa, putem kojeg se želi ojačati otpornost zajednice prilikom ovih nemilih događaja.
Osnovna škola Ante Kovačića iz Marije Gorice također se povodom ovogodišnjeg 18. studenog uključila u akciju i u mom gradu Vukovar svijetli. Dan je to sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Svi učenici i učitelji osnovne škole Ante Kovačića iz Marije Gorice nastavni sat iskoristili su za zajedničko paljenje svijeća ispred svoje škole i na Goričkom trgu. Događale su se žrtve Domovinskog rata i zato im palimo lampaše. Da bi se sjetili na njih. Da. I oni koji nisu pronađeni da im želimo da uđu u raj. Škola je dostojanstveno i sa zahvalnošću odala počast svim žrtvama stradalima u obrani Vukovara i Škabrnje u ratu 1991. godine. Dan sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje obilježavamo u školi svake godine. Ove godine sa posebnim satom sjećanja koji je održan jučer u našoj sportskoj dvorani u kojem su sudjelovali svi učenici škole sa prigodnim programom. Naravno mi gledanje filma vezanim uz pad Vukovara, a nakon toga smo pogledali naša banijska praskozorja, to su fotografije, to je video zapis koji je stvoren u veljači ove godine kada smo sa udrugom hrvatskih branitelja općine Marija Gorica posjetili Banovinu i prošli stazama Domovinskog rata od Siska uz rijeku Kupu, spomen sobe Bačina, zatim prema Strugi Banskoj, Glini i Petrinji, a vodio nas je pukovnik Ivica Panđa Orhan. Stalno govorim da smo mi mala općina koja imamo veliko srce, a ovo to veliko srce kuca za naš Vukovar, jer da nije bilo Vukovara, da nije bilo naših branitelja, ne bismo mi danas bili ovdje. Sretna sam što smo sve uključili, od vrtičke djece pa do školske, evo ga i branitelji i umirovljenici, svi smo tu. Sad smo na samom početku školska djeca, a u 18 sati imamo zajedničko paljenje, mi su u crkvi i branitelji i udruge iz našeg područja, svi ćemo se naći i još ćemo napraviti još jedno srce gore na samom ulazu na Gorički trg. Mislim da je to najmanje što možemo učiniti u datom momentu za ono što su učinili naši. Kako kažu riječi Hrvoja Hegedušića, vječan ko narod ponosno stoji i posljednje dane dušmanu broji. Vukovar, Vukovar. Upućen je poziv na javnu tribinu u gradu Lovištu. Povod je nemili događaj u Zaprešiću u kojem su vatrenim oružjem namjerno ubijena dva vlasnička psa. U lovištu lovačkog društva Zaprešić kod jezera Zajarki, unatoč nepostojanju obilježenih unutrašnjih granica lovišta prema gradu Zaprešiću, vatrenim oružjem ubijena su dva vlasnička psa. Stoga neformalna skupina građana poziva na tribinu Grad u lovištu, koja će biti održana u ponedjeljak u 18 sati u Zaprešiću u Vršilnici. Moderatorica tribine je Silvija Bosner. Skupina građana koja priređuje tribinu želi javno govoriti o teškoćama po pitanju građana, lovaca i kućnih ljubimaca na rubnim područjima gradova i nenaseljenih mjesta gdje nisu jasne točne granice lovišta, odnosno prostora kojim se građani s djecom i kućnim ljubimcima smiju kretati. Svrha tribine jest stvaranje boljeg i uređenijeg društva te ugodnijih uvjeta za život svih građana. To je, kako kažu, nesumnjivo prioritet i težnja svih nas neovisno o bilo kakvim razlikovnim odrednicama. Tribini će biti nazočne osobe iz struke, predstavnici grada Zaprešića i Zagrebačke županije, lovci, predstavnici neformalne skupine građana i oštećena osoba. Radi se o Kristini Kodrnji, koju su u nemilom događaju ubijena dva psa. Sudjelovat će i građani koji će moći postavljati pitanja i izraziti svoje mišljenje. Ovi građani pozivaju sve da se odazovu tribini i svojom nazočnošću pošalju jasnu te nedvosmislenu poruku. Ističu da je cilj svakoga od nas i svih zajedno život u uređenoj zajednici u kojoj ne postoji mjesto za nasilje ili bilo čiju samovolju kad su posrijedi osnovna životna pitanja. U to svakako spada i provođenje slobodnog vremena u šetnji s obitelji, djecom ili kućnim ljubimcima. Tijekom vikenda se na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se od -3 do 1 celzijevog stupnja, a dnevna između 9 i 10 celzijevih stupnjeva.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!